Ja sam u međuvremenu skoro završila crtež i on izgleda ovako, sa mnoštvom grančica, sa nešto malo lišća u pozadini. Ovo lišće, sitno u crveno, to možete samo tačkasto nanijeti, čistu crvenu boju. I sad ću završiti, ove linije sam, vidite, isto na isti način zvlačila. Dodala sam malo bijele, to jest malo svjetlije smeđe u koju sam dodala bijele da bi i ovo drveće osvijetlila. I sad ću da vam pokažem kako ćete da naskate malo, znači sasvim malo jesenjeg lišća, tako što pomiješate crvenu i oker boju i dobro osušite kist, u smislu da ne ostavlja previše velike tragove. Na primjer, na ovoj brazi ću da uradim vrlo malo lišća. Lišće treba da prelazi preko stabla i to uradimo sasvim slobodno. I ne treba nam ga baš mnogo. Isto to ću i ovdje. I primijetit ćete kako se boja lijepo ističe kada je pozadina tamnija. Dobit ćemo dodatnu trodimenzionalnost kada primijetimo da lišće također treba iscrtati preko stabla. I na koncu uzet ćete dodatno bijele boje i pomiješati sa ovom bojom s kojom ste radili lišće i opet malo ocijediti kist i po samom vrhu ćete staviti malo svjetliju boju. To je zato što svjetlost uvijek dolazi odozgo. I to će biti manje više dovoljno. Ja neću pretjerivati u količini lišća jer će se zasititi crtež ovim potezima. Možemo to završiti na svoj način. Neke stvari trebate otkriti i sami posmatrajući ovaj crtež. I zadnje što ću raditi, već sam ovdje povukla neke sjene, vidite, u dnu. Iste sjene treba izraditi na samom drveću, to su sopstvene sjene, koje se javljaju u dnu drveta, znači prozirnu boju nanijeti na dno drveta, jer u dnu drveta stablo dobija sjenu od drugih stabala. Isto to ćemo i ovdje, ta sjena, onda jednu tamniju ovdje, onako baš tamnu. Ispod svake grane treba uraditi malu sjenu. Ispod ovog lišća možete neku malo suptilniju sjenu, ovako. I tako dalje. U suštini možete raditi na ovom crtežu jako dugo. Možete raditi jako precizno, ali krajnji efekat treba da bude da šuma izgleda kao da je osunčana, da imamo neke prednje i zadnje planove, da se vidi neka udaljenost, da se dobije prirodna perspektiva. Ja vam želim ugodan rad. I ako budete imali pitanja, javite mi se. Hvala lijepo.